koji bi nekoliko, ja bi znao neke tako stranih reči koji bi rekao šta znači i po stranom jeziku, a i po prevodu, po stranom alimentacija, kako kažem, ne mogu da pogodim stručno, to znači više za turizma kreveta u hotelima da stave, manje da spavaju, tako to strane, a prebukirati, kako da kažem, to znači da više ljudi, kako da kažem, više po stranom jeziku, da više znači to, više kad bi išao negde po putovima koji bi, kad bi se ne bi znao u nekoj Jugoslaviji, da se nađe prebukirati, kaže dajte mi neku ulicu, kažete prebukirati, dajte mi je tu ulicu, na primjer, dajte mi taj hotel, treba kazati prebukirati, dajte mi tu gdje se nalazi to i to mjesto, prebukirati, ne da, da kažete po stranom jeziku I want to please this Lee. Još tako ima puno stranih reći koji mnogo znače, to znače ako mogu da potrefim, ako sinhorozacija, po stranom alimitetacija, kako kažem, ne mogu da pogodim stručno, to znači prebukirati, kako da kažem, to znači alimitetacija.